nogomet, dok lagani povjetarac vrbi sa grane svija. Vrabac pita crno kosa, za koga navija? Jel ti draža Croatija ili Hajduk ili Rijeka? Ili navijaš ko Slavonci za Momčad Osijeka? A kos na to sivom vrapcu skromno odgovara. Nogomet me ne zanima, nemam za to dara. Samo pjesma radosnica srce me dira. I kos tada začurlika ko frula pastira. Orila se divna pjesma, širila se lugom. Čas je srećom odzvanjala, čas brunjala tugom. Pa je najzad vrabac rekao, tronut od blaževstva, najljepša pjesma od čitavog proljetnog prvenstva.